istaknuli neke propuste i nedostatke koji se ovim izmjenama zapravo pojačavaju, ali isto tako i dali opću ocjenu trenutnog poreznog sustava i nastavka zapravo politike koju imamo, a to je zapravo politika oporezivanja potrošnje i rada, a vrlo niskog oporezivanja prihoda od kapitala i imovine kao tako. Evo, dakle, kao što je rekao kolegica Benčić, znači sutra je na rasporedu u saborskoj proceduri cijeli taj porezni paket, zapravo 9 zakona koji su povezani. Naravno, dva koja donose najveće izmjene su zapravo izmjene zakona o porezu na dohodak i izmjene zakona o doprinosima. I mi smo zapravo ovdje željeli danas dati neke u glavnim crtama naše viđenje tih promjena koje se predlažu. I odmah ću reći zapravo naše kritike, jer mi nismo zadovoljni načinom na koji vlada predlaže intervencije u poreznom sustavu. Ja ću, dozvolite mi, pokušati u svega 2-3 rečenice reći glavno ono što se zapravo mijenja. To ima nekoliko 5-6 elemenata. Prvo što vlada čini ovim prijedlozima izmjena jeste to da se ukida prirez. Prirez se, dakle, potpuno ukida. A povezana mjera je, međutim, u tome što vlada istovremeno omogućuje korekciju, to jest povećanje poreza na dohodak jedinicama lokalne samouprave, dakle ostavlja nadležnost gradovima i općinama da povećaju sadašnju stopu poreza na dohodak, koji inače podsjećam iznose 20-30%. Dakle, vlada omogućuje da se te stope poreza na dohodak povećaju nešto i to zapravo tamo toliko da to eventualno povećanje koje će biti od nadležnosti gradova i općina, da to povećanje kompenzira gubitak prihoda od prireza. Drugim riječima, ako gradovi i općine odluče iskoristiti tu priliku koju ovi novi zakon nude i povećaju stope poreza na dohodak, onda će de facto prirez biti uključen u porez na dohodak i s te strane za one gradove i općine koji tako učine, s te strane će ovaj dio izmjene koje se predlažu biti neutralan. Međutim, odmah ću reći, tu zapravo vidimo jedan ogroman propust po našem mišljenju, zato što zapravo naše zakonodavstvo poznaje više vrsti dohotka. U suštini se radi o godišnjem dohotku, a to se prvenstveno odnosi na dohodak od nesamostalnog rada, dakle od plaće, dohodak od samostalnih djelatnosti, s jedne strane. I tu je također takozvani dohodak od konačnih, to je dakle dohodak koji se računa na takozvane konačne poreze, a to su porezi koji se odnose na dohodak od kapitala ili imovine. Ono što ovi zakoni predlažu jest mogućnost da jedinice lokalne samouprave podignu stope poreza na dohodak da bi kompenzirale gubitak prireza, ali samo za dohodak koji se tiče, dakle, dohotka od nesamostalnih rada i samostalnih djelatnosti. Ovaj sadašnji zakonski paket, međutim, ne podrazumijeva to da bi gradovi i općine mogli dići dohodak, stope poreza na dohodak koji potiče od kapitala ili imovine. Drugim riječima, snižavanje poreznog opterećenja rada je samo uvjetno, pod uvjetom da gradovi i općine posegnu za tom mjerom, i samo parcijalno, jer se odnosi samo na dohodak od plaća i od samostalnih djelatnosti. S druge strane, smanjenje poreznog opterećenja na dohodak od kapitala i imovine je bezbrojno. To su zapravo prve dvije stvari koje vlada ovim paketom nudi. Treća stvar koju je važno za spomenuti jest to da se povećavaju iznosi osobnih odbitaka, kako za svaku osobu pojedinačno, tako za izdržavanje članove obitelji. Treća mjera koju vlada predlaže jest povećanje limita do kojeg se primjenjuje niža stopa poreza na dohodak. Kao što znate, trenutno dohodak se plaća po stopi od 20, odnosno 30%, pri čemu ovoj više stopi od 30% podlježe samo onaj dio prihoda iznad 30.000 kuna mjesečno, odnosno iznad 360.000 kuna godišnje. Vlada, dakle, diže taj limit od 360.000 kuna godišnje na otprilike 380.000 kuna godišnje. Drugim riječima,
Ako smo do sada komentirajući, obično s nami govori da mi de facto u primjeni imamo flat rate, jer vrlo, vrlo mali postotak građana plaća porez na dio prihoda iznad tog limita, sada će taj dio građana biti još manji udjelom jer se diže znači prostor za oporezivanje po nižoj stopi od 20%. I konačno zadnja stvar koja je neobično važna za spomenuti je to da vlada za one materijalno najugroženije radnike preuzima na sebe obavezu plaćanja dijela mirovinskog doprinosa u prvi stup. Kad kažem da vlada preuzima na sebe obavezu plaćanja tog dijela mirovinskog doprinosa, mislim u praksi sljedeće. Kad se jedanput obračuna bruto 1, svaki radnik je obveznik mirovinskog doprinosa, od čega naravno 15% ide u prvi mirovinski stup, 5% ide u drugi mirovinski stup, 5% od bruto plaće će i dalje ići u drugi mirovinski stup, to vlada ne čini ništa. Međutim, za radnike čiji bruto je između 7.000 i 13.000, to oprostite, među 700 i 1300 eura, vlada linearno, nekim modelom kojeg sad možda nećemo detalje ulaziti, vlada dakle, tako da kažem, dio tog mirovinskih doprinosa vraća natrag radniku u dohodak. Priznat će se knjigovodstveno kao da je kompletan mirovinski doprinos u prvi stup uplaćen. To je važno da bi se danas sutra, kad taj radnik ide u mirovinu, njegova plaća puno mjeni valorizirala, ali naravno time što taj dio doprinosa faktički HZMO ne ide, dakle, u tom dijelu naravno nastaje još veći deficit u prvom stupu mirovinskog osiguranja, odnosno još više se povećava udjel financiranja prvog mirovinskog stupa izravno iz proračuna. To su glavne promjene. Ono što bih posebno želio naglasiti je sljedeće. Dakle, mi kao zaista najveću zamjerku u ovom, ajmo reći, paketu mjera kako je dizajniran, mi zaista vidimo taj, ja bih sam sudio reći, propust. Teško je sad suditi, ali je to tako mišljeno ili je to možda omaška. Vidjet ćemo sutra i u raspravi, vidjet ćemo i u komentarima ministra i kasnije u očitovanju vlada između dva čitanja. Dakle, prije svega ističemo taj propust da jedinicama lokalne samouprave nije omogućeno ovim zakonskim paketom da kompenziraju gubitak od nenaplaćenog prireza za porez na dohodak od kapitala i od imovine. U momentu se čini da je to možda manji problem, ali samo ilustracije radi, ja ću reći ovo. Dakle, na primjer, grad Zagreb je, evo, upravo smo nedavno imali priliku na skupštini grada donijeti izvještaj o izvršenju proračuna. Iz tog izvještaja je vidljivo i vrlo jasno vidljivo jer su svi porezni prihodi grada razvrstani po skupinama. Iz tog, dakle, izvještaja je vidljivo da je samo od poreza na dohodak od kapitala i mirovine grad Zagreb uprihodio u 2022. približno milijardu kuna. 15% od milijardu kuna, a 15% čini prihod od prireza. To sam lako izračunao. 15% je onoliko koliko od 0,18 sudjeluje u jednom zemljicu. Dakle, 15% od milijardu kuna je otprilike 150 milijuna ili 20 milijuna eura. Dakle, samo po toj osnovi grad će ostati bez prihoda od 20 milijuna eura na godišnjoj razini i za to neće biti prilike da se taj gubitak prihoda kompenzira povećanim stopom. Kad govorimo o generalnom tom povećanju osobnog odbitka i povećanju limita za primjenu više porezne stope, samo Ministarstvo financija u svojim materijalima, obrazloženjima smatra da će na taj način prihod lokalne samouprave biti manji za otprilike 108 milijuna eura godišnje. Pod uvjetom čak da se stope poreza na dohodak digne kako bi se kompenzirao prirez. Dakle, 108 milijardi kuna godišnje je ono gubitak prihoda lokalne samouprave koji je fiksan slijedom dizanja osobnog odbitka i slijedom dizanja limita za primjenu više porezne stope. Po prilici pola od toga, a to se slaže i sa našim računima, po prilici 50 milijuna eura, to je porezni gubitak u prihodima grada.
I sad konačno samo da još kažem dvije, tri riječi o ovoj posljednjoj mjeri koja je nekako izdvojena, a ta se tiče ispravom pokušaja poboljšanja materijalnog statusa onih radnika sa najnižim plaćama. To su oni čije mjesečna plaća, bruto plaća između 700 i 1300 eura. Za njih se dakle dijelom, njima se dijelom, tako da kažem, uvjetno oprašta dio doprinosa u prvi mirovinski stup. I to će ti radnici zaista na plaćama i osjetiti. Ne bih vas sad zamarao sa detaljima, brojčanima, možemo kasnije o tome u pitanjima i odgovorima. Međutim, to otvara drugi problem i sama vlada ponovno u svom obrazloženju i u svojim procjenama kaže, procjenjuje, da će, tako da kažem, nenaplaćeni prihod od doprinosa u prvi mirovinski stup po toj osnovi biti 330 milijuna eura. Dakle, 330 milijuna eura je još ekstra, znači dio tereta koji na sebe preuzima proračun Republike Hrvatske u financiranju tekućih mirovina iz prvog mirovinskog stupa. Evo, to su nekako glavne misli i glavni elementi te tog poreznog paketa. Ja bih na kraju rekao još nešto. Aha, zaboravio sam reći još jednu stvar koja nije zanemariva, važna je, ali ovaj moment možda nećemo o tome detaljno. Vlada ovim prijedlozima također još jednu stvar čini, a to je da povećava raspon poreza oporezivanja kuća za odmor, odnosno vikendice. Znači, sada će se porez, po ovom prijedlogu, porez na kuće za odmor plaćati od 0,6 eura do 5 eura po kvadratnom metru. Time se taj raspon zakonski povećava, te su time jedinica lokalne samouprave slobodne da nešto više oporezuju kuće za odmor. Dvije stvari bih rekao na kraju kojih ovdje u ovom poreznom paketu nema i što zapravo vidimo kao najveći nedostatak ovih predloženih poreznih primjena. Dakle, neupitno je da je intencija vlade da se dignu sve plaće. Neupitno je da je ta intencija pozitivna i nije naravno pozitivna. Naravno, pitanje je modaliteta. Ono što vidimo kao ozbiljnu primjedbu jest to da zapravo vlada ovim paketom ne intervenira u nešto što je zapravo na što je ukazano ili identificirano kao problem, zapravo ja bih rekao od strane svih. Od strane svih, čak bih rekao aktera na političkoj sceni, u javnom prostoru, ekonomista i tako dalje, a to je zapravo oporezivanje onog kratkoročnog, paušalno oporezivanje onog kratkoročnog turističkog najma. Kao što znamo, trenutno na stazi je odredba da mali iznajmljivači, koji možda i nisu posve mali, plaćaju, oni koji nisu obveznici PDV-a, plaćaju porez na krevete, odnosno na smještajne jedinice, tako se to kaže, u rasponu između 150 i 1500, tako govorimo kunama, i taj dio je ostao nepromijenjen. I kad se samo malo analizira što to zapravo znači u poreznom pritisku na rad, onda se vidi zapravo golema i evidentna nepravda poreznoj presiji na tu djelatnost, dakle u dijelu paušalnog oporezivanja, turističkog iznajmljivanja, u odnosu, na primjer, na poreznu presiju nesamostalnog rada. Dakle, potpuno je apsurdno. Mi smatramo da je potpuno apsurdno da u godinu dana radnik, sad svejedno, bio to komunalni radnik negdje ili učitelj, medicinska sestra, da u zbroju plati i više poreza na dohodak, nego mnogi, možda i zapravo vrlo ozbiljni akteri na turističkom tržištu koji zapravo imaju koristi od tako blagog poreznog tretmana